Treća dimenzija Magic. Magija zemlje i zraka. Magija zraka je odličan predmet za uklanjanje tuđih negativnih energija za nas ili čak da držimo na distanci zle duhove koji se hrane iz nas. Međutim, magija zemlje nam stvara materijalnu bazu, što je također važno kako bismo mogli mi sami doći do izražaja. U nekoj mjeri sreća pripada zemlji, premda sreća ima veze, manje ili više, sa svim područjima. Magija zraka. Simbol zraka je također krug, ali na sredini ovog kruga se nalazi jedna jasno vidljiva crna tačka. Ovaj simbol je vrlo važan jer u ovakvom obliku trebamo postaviti 8 svijeća koje su potrebne za izvršavanje magije zraka. Potrebno je i nacrtati ovaj simbol, ali je vrlo važno koristiti papir i olovku koji ne sadrže nikakve sintetičke materijale. Papirus i ugalj su odlična sredstva za to. Nacrtan zračni simbol nakon rituala treba se čuvati u kući gdje je upravo izvršeno čišćenje. Tog dana kada vršimo ritual, pri prizoru izlazećeg sunca treba 8 puta duboko uzdahnuti. Prije početka rituala, 24 sata ne smijemo konzumirati meso niti hranu životinskog porijekla, jer će duhovi neozbiljno shvatiti riječi te osobe koja nije sposobna ni na ovakvu žrtvu. Prije toga, 24 sata se ne smije brijati, ne smije biti na nama otvorena rana, niti smijemo doći u dodir sa krvlju ni u kojem obliku. 24 sata prije toga ne smijemo prisustvovati nikakvom nasilnom slučaju, nesreći, niti smijemo biti na mjestu gdje kolju ili maltretiraju životinje. Čak i ako se slučajno ugrizemo za jezik, poželjno je odložiti ritual jer zli duhovi se privlače za krv. To važi i za menstrualni ciklus, znači ni tada se ne smije izvršiti ovaj ritual. Svijeće treba postaviti u kružnom obliku, a 8. svijeću treba staviti usred kruga. Svijeće pojedinačno treba paliti u smjeru kretanja kazaljke na satu, prvo srednje i nakon toga sve ostale. Svijeće moraju gorjeti 8 minuta. Nakon toga osoba koja izvršava ovaj ritual treba 9 puta duboko udahnuti. S time je ritual završen. Svijeće ugasimo. Papirus na koji je simbol nacrtan sklonimo na sigurno mjesto u kući. Manje duhovne pojave i uroke možemo i na ovaj način ukloniti. Naravno, postoje i ozbiljnije magije za tu svrhu, ali kao prvo treba koristiti osnovni ritual. Vrlo je važna stvar, ako imamo na sebi ranu ili kap krvi, lako možemo pogoršati situaciju. Ritual zemlje. Simbol zemlje je krug u njoj s jednim univerzalnim krstom. Magiju izvršavamo u cilju pridobijanja obilja, plodnosti, bogatstva i sreće. To je osnovna magija sreće koja je jako često efikasna, premda uglavnom u manjim stvarima postižemo uspjeh s tom magijom. U slučaju zemlje zaista je bitna prava zemlja, odnosno pijesak, kao potrebno sredstvo. Za ovo je potrebna ravna metalna posuda u koju možemo staviti pijesak i taj pijesak poravnamo u toj posudi. Sloj pijeska treba biti otprilike 3 cm debljine u posudi. Oblik posude treba biti kružan, tako da jedino moramo nacrtati križ ili krst u sredini. Ako je to gotovo, onda nam je jedino još potrebno 10 svijeća koje u obliku kruga postavljamo u posudu. Dobro je ako su svijeće u ovom slučaju bijele.
Prije nego što započnemo ritual, bitno je da jedemo iz plodova zemlje. Za tu svrhu može nam poslužiti hljeb od cijelog pšeničnog brašna, pahuljice ili sjeme lana. Prije obavljanja rituala ne smijemo doći u dodir sa prljavom, blatnjavom zemljom, jer to zadire čistoću zemlje. Zemljište se ne smije miješati s vodom, jer se od toga rađa nečistota i oduzima sreća. Važnost je da prije rituala popijemo malu čašicu crnog vina, jer će to duhu zemlje imponovati. Ritual se započinje tačno u podne, kada sunce i zemlja razvijaju najpogodniji odnos. Svijeće treba paliti redom u kretanju kazaljke na satu. Nakon toga jasno i glasno izgovorite gdje biste voljeli promjenu u vašem životu. Poslije toga 7 puta duboko udahnite, nakon toga svijeće se mogu ugasiti. Pjesak prosuti u blizini naše imovine ili na dvorištu kuće ako ga imamo. Treća dimenzija Magic.